World Class Health Academy, prvi korak prema unapređenju vašeg zdravlja. Lijepi pozdrav svim gledateljima iz World Class Fitness Centra. Moje ime je Edo. Danas ćemo zakružiti onu jednu lijepu priču vezanu uz vježbe sa medicinkom. Ostala nam je za kraj jedna funkcionalna vježba. Zapravo radi se o kompleksnoj vježbi u kojoj ćemo koristiti zapravo više vježbi kako bi odradili cijelu jednu vježbu kao takvu. Uključujemo i čučanj, i skok, i zgib, to jest sklek, trup, to jest pregibače kuka, onako vidite, jedan lijepi kompleks. Krenut ćete, početna pozicija vam je iz upora na medicinki i prvo izvodite sklek, nakon toga radite skok nogama prema naprijed i vertikalni skok sa odrazom, to je sa medicinkom iznad glave. Nekakvi desetak ponavljanja da bi podigli srčanu frekvenciju je sasvim dovoljno. Lijepi pozdrav iz World Classa, uživajte u vježbanju.